2 tjedna nakon velike afere uhićenja Vilija Beroša te više liječnika i poduzetnika, niz je nepoznanica. Na potezu je USKOK koji tek treba razjasniti terete li bivšeg ministra nakon spajanja istrage EPO-a s njihovom i za uzimanje mita. Novicu i Nikolu Petrača pak sutra čeka ispitivanje na USKOK-u. Dok su liječnici Vili Beroš i Goran Rojić izašli na slobodu, a Hrvoje Petrać je nedostupan, njegova dvojica sinova u istražnom su zatvoru. Sutra ih čeka ispitivanje na USKOK-u. Sama činjenica da će on sutra biti ispitan na USKOK-u znači da ga USKOK tretira kao jednog od osumnjičenika. Međutim, hoće li cijela, da tako kažemo, priča biti identična i hoće li biti riječ o istoj pravnoj kvalifikaciji, to odlučuje USKOK. Kako će se Novica Petrač braniti sutra na ispitivanju, ne otkriva. To je korak koji je nužno napraviti da bi dalje uopće postupak išao svojim tijekom, a mi očekujemo da bi nam također tijekom sutrašnjeg dana bilo uručeno ili rješenje o spajanju ove dvije istrage ili o proširenju postojeće istrage USKOK-a. Uz poduzetnika Sašu Pozdera u istražnom je zatvoru još i liječnik Tomo Pavić i zbog opasnosti od ponavljanja djela. Njegov odvjetnik uvjerava, za to nema razloga. Da se ne može govoriti o mogućnosti ponavljanja djela za osobu koja ima 63 godine, nekažnjavana je, nikad nije protiv nje vođen postupak, 100% invalid. I dok nije više na čelu Zagrebačke klinike za dječje bolesti, Goran Rojić nije razriješen s funkcije predsjednika Udruge poslodavaca u zdravstvu, koji su stali iza njega. No čekaju još što će skupština odlučiti. Direktor udruge Dražen Jurković podsjeća na presumpciju nevinosti. Poznajući njega osobno i kao čovjeka i kao liječnika, ja osobno sam mu sklon vjerovati. Dakle, ja apsolutno vjerujem i vjerujem da će u tom postupku profesor Rojić dokazati ono što i govori, da profesor Rojić nije sudjelovao u nikakvim nečasnim radnjama. Pri izlasku iz istražnog zatvora Rojić je rekao: nadam se kada ovo sve prođe da će me neko imati hrabrosti pogledati u oči, ispričati se za sve ovo. Naravno da sam uvjeren u to i živim za taj trenutak. Rojić je osumnjičenik u korupcijskoj aferi nabave višestruko preplaćenih medicinskih uređaja. Nije mi jasno otkud ta procijenjena vrijednost. Kako može procijenjena vrijednost javne nabave biti 4 ili 5 puta ili 3 puta veća nego što to ona objektivno jest? Dakle, tu se postavlja pitanje sustava naše javne nabave, koji zakonski, čini mi se, vrlo dobro propisan, ali očito da će se u praksi morati dogoditi, vidjeti da mi sustav kao sustav revidiramo. Za sad slijedi interna provjera javne nabave u zdravstvu, dok osumnjičenike čeka priprema obrane protiv tvrdnji USKOK-a. Ja sad očekujem da ujednači kriterije. Dakle, to se još nije dogodilo, ali naravno pravosuđe ima svoju logiku i vjerojatno ćemo u nekom doglednom vremenu to dočekati. Sutra je 15 dana od počinjane akcije, a mi zapravo tek sutra stječemo pravo uvida u spis. Pritom treba biti pošten pa reći i da je spis tek danas pristigao u USKOK jer su ranije rješavane žalbe na istražni zatvor na Županijskom sudu u Zagrebu. Na potezu je USKOK koji je formirao cijeli tim tužitelja za ovu istragu.